Filip presekao, doneo odluku. Rešio da se suoči s Kristijanom Golubovićem, ponudiću ti nešto što znam da, kao sportista, nećeš odbiti. Na društvenim mrežama ne prestaje da se spekuliše o ratu koji Kristijan Golubović vodi sa Filipom Aleksandrinim Verenikom, koji je, po svemu sudeći, stare sukobe i ratove rešio da ostavi iza sebe i spusti loptu. Filip je, naime, jutros na Instagramu najavio da će Kristijanu danas ili, kako kaže, najkasnije sutra izneti ponudu koja se ne odbija. Danas pravim svoj kanal i večeras ili najkasnije sutra objavljujem moj prvi klip, gdje ću pričati o situaciji između mene i Kristijana Golubovića. Također ću mu ponuditi nešto što znam da on, kao sportista, neće odbiti. Stop nasilju, poručio je Filip, a ostaje da vidimo kakav predlog za Kristijana ima, kao i to da li će isti prihvatiti. Mi pretpostavljamo da će Filip htjeti izazvati meč sa Kristijanom unutar kaveza gdje bi se tukli na kulturan način. Koga vidite kao pobjednika u ovome meču? Da podsjetimo, naime, Filip je osvojio četvrto mjesto, a po izlasku ga je sačekao Kristijan Golubović sa prijateljima i to u dva automobila u namjeri da se obračuna sa njim nakon svih sukoba i prijetnji koji su imali, tvrdi poznati žestoki momak iz 90-ih. Oni su ga sakrili na zadnjem sedištu, prekrili ga jaknama i odvezli ga u nepoznatom pravcu. Kad mi nismo sa četiri auta uspeli da ih uhvatimo, oni izveli operaciju kako da izvuku Filipa Kara iz zadruge. On je jak kao okej. On mi je rekao da mu dođem na finale da mu peme kevac, ja došao a on pobegao u gepeku za Hrvatsku ili gdje već, u etno selo. Pa izađi, čoveče, evo, otkrio je Kristijan u razgovoru sa Tarom Simov. Dobro je poznato da njih dvojica nisu bili u dobrim odnosima, te da su se tokom realitija svađali, pa čak i prijetili jedan drugom. Golubović je Filipa jurio sa prijateljima kako bi se obračunali, a viđen je kako stoji na pumpi u Šimanovcima i dogovara se šta će dalje da rade. Ostaje nam da ispratimo kako će se ovo sve završiti.